Dobrodošli u moj novi video, još jedan dan kako ja činim parkour. Drisar. Drisar. Ovo je nastavak videa istraživanja ovog parkour sjedišta. Sad me više nisi treba, probat ću ovdje unesti. Evo ga, tu je nešto staro, krpe i to. I sada idemo dalje. I sad? Sada ćemo pogledati što je ovdje. Evo ga, isto staro, smeće, željezo, boce i to tako. I sad idemo dalje skorati. I sad? Pozdrav, vidite me kako ja stojim na vratima. Lajkujte ovaj video, pretplatite se na moj kanal i neka dođe ovaj video do 30 lajkova, do sljedećeg videa, pozdrav!